Dragi gledalci, Hrvatska ulazi kao favorit. Sigurno idemo dalje. Podsjećam da nam i neriješeno igra. Igra nam i neriješeno da prođemo skupinu. Mislim da nemamo šanse izgubiti ovu utakmicu. I Hrvatska je primila gol. Kakva nesreća! Kakva nesreća! I to autogol! Pa tko je to mogao predvidjeti? Dragi gledalci, Hrvatska gubi 1:0. Cijelo vrijeme smo napadali i na kraju primili jedan slučajni pogodak. Žao mi je to reći, ali izgleda da će Hrvatska ipak ispasti. Ali ne! Šta je ovo? Gol! Gol! Zabili smo gol! Kakav gol! U 91. minuti gol za izjednačenje. Hrvatska sada opet ide dalje. Ljudi, dragi gledalci, idemo dalje. Mislim da smo sada prošli. Napadali smo cijelo vrijeme. Mislim da je to to. 94. minuta, sudac svira i kraj. Hrvatska je prošla sigurno. Još samo da izdržimo minutu. I ne! Kakva greška u obrani? Kakva je ovo greška u obrani bila? Hrvatska primila drugi gol. U 96. minuti sudac je svirao kraj. Gledatelji. Dragi gledalci, pa kakva nesreća, tko je ovo mogao predvidjeti? Kakva je ovo nesreća bila? Sve smo imali u rukama. Oprostite, dragi gledalci, još sam pod dojmom. Kakva je ovo bila nesreća? Ne znam što bi se još moglo dogoditi. Da se neka katastrofa dogodi, da se neki potres možda sad dogodi. A valjda neće i to.